Udruga Kamenčići u Šibeniku djeluje već više od 20 godina. Gdje je Udruga Kamenčići sad? Udruga Kamenčići je sad, mogu reći, jedan bitan poslovni subjekt u našoj lokalnoj zajednici u gradu Šibeniku. Zapošljavamo više od 50 osoba, točnije 52. Imamo 60 korisnika. Sad imamo i druge invalidne osobe za korisnike koji nisu osobe s intelektualnim teškoćama. Znači radi se o populaciji starih jer provodimo projekt Zaželi. To jest imamo gerontodomaćice koje obilaze ta kućanstva gdje su starije osobe same. Tako da mogu reći da rastom udruge kroz ovih proteklih 20 godina nadrasli smo i ovaj prostor u kojem jesmo, koji vidite, i uopće neke okvire, neke male udrugice za koju nas drži jer nisu dovoljno upoznati sa našim radom. U ovom prostoru su vaši i zaposlenici, ali i djeca sa posebnim potrebama. Da, eto tako, nekim spletom okolnosti našli smo se tu u istom prostoru. Trenutno ne možemo uzeti u najam neki prostor jer je tu sve porasla je cijena u Šibeniku drastično, tako da idemo sa provedbom plana kojeg smo odavno imali u vidu, a to je gradnja objekta u Dubravi, u prigradskom naselju, pored Šibenika, i mislim da ćemo i tu uspjeti smjestiti jedan mali ured, tako da će dio administracije biti gore, a dio tu u ovom prostoru će ostati. I ja mogu osobno kao roditelj osobe s intelektualnim teškoćama reći da su se nakon toliko godina neke stvari ipak posložile. Mislim, ispravljene su neke nepravde koje su bile godinama, da se u istu kategoriju stave osobe koje imaju različite teškoće, dakle od onih koji su totalno ovisni o tuđoj pomoći do onih koji, ajmo reći, mogu i raditi neke lakše poslove, odnosno samostalni su manje više. Naravno, tu je inkluzivni dodatak koji je svima veći u odnosu na invalidninu koju su imali. Ja sad pričam o populaciji osoba s intelektualnim. Tako da tu je jedan veliki pomak, a s druge strane što se udruge tiče, mi smo dobili neki vid sigurnosti jer smo sad financirani kroz mrežu, odnosno ministarstvo direktno financira naš poludnevni boravak i osobne asistente, što je do sad bilo samo financirano projektno, a znači neizvjesno da li ćete proći ili nećete proći neki projekt. Trenutno provodimo projekt Zaželi, prevencija institucionalizacije. Kao što znate, on se provodi na nivou Republike Hrvatske. Puno udruga provodi taj projekt. U sklopu tog projekta provodimo aktivnosti pružanja podrške i potpore starijim osobama, osobama starijim iznad 65 godina i osobama s invaliditetom. Također provodimo i projekt Erasmus+, koji je sufinanciran iz Agencije za mobilnost i programe Evropske unije. I projekt je trenutno ga zapravo privodimo kraju i u pripremi je izrada priručnika u kojem smo naveli sve komponente provedbe istog projekta. To je projekt koji radimo u partnerstvu sa udrugom, odnosno zakladom FEGT Kezem iz Mađarske. I zapravo je to prekogranična, ajmo reći, suradnja na prostoru Evropske unije gdje naši korisnici se upoznaju sa radom zaklade FEGT Kezem. Zaklada FEGT Kezem je bila u posjeti udruzi Kamenčići u Šibeniku i za vrijeme boravka ovdje prisustvovali su aktivnostima kojima se mi bavimo ovdje u udruzi. Zajedno s nama su radili od kaširanja, rukotvorina i zapravo svih unikata koje ovdje izrađujemo. Također smo im upriličili i obilazak tvrđava. Isto tako su prisustvovali
prisustvovali aktivnosti izrade tkanine na ovom tkalačkom stanu ovdje i zajedno s našim korisnicima su čak i radili na njemu. Tako da su i oni stekli neke nove vještine koje zapravo tamo ne izrađuju. Zaklada Afekta Kezam je gostovala kod nas, a mi smo tako gostovali i kod njih. I tu smo se upoznavali zapravo sa njihovim radom, sve što oni zapravo rade, koje aktivnosti provode unutar svoje udruge. Naši korisnici su naravno stekli neka nova znanja, tako i njihovi. I naravno tu je neizostavno jedno ugodno, lijepo druženje i svakako jedna lijepa uspomena, ali isto tako i zalog za nekakvu daljnju suradnju u budućnosti. U mreži je 7 djece, što znači da oni idu na uputnice preko Zavoda za socijalnu skrb, ali tu ih zna doći do 15 koji dolaze povremeno. Neki od njih dolaze i svaki dan, ali eto, nisu na uputnicu, ali su isto tako financirani od ministarstva kroz 3-godišnji program. I kakva je njihova aktivnost ovdje? Pa različite su aktivnosti. Uglavnom se baziramo na ovaj kreativan rad, ali naravno želimo ih što više socijalizirati, da oni iziđu van, da budu dio zajednice. Tu nam je uvelike pomoglo i financiranje nacionalne zaklade, odnosno njihova institucionalna podrška, kroz koju smo zaposlili jednog djelatnika za PR, koji zapravo je na sebe preuzeo i da djecu socijalizira, znači da ne radi samo to da udruga postigne vidljivost na način da se oglašavamo i objavljujemo ono što radimo na društvenim mrežama, nego da naši članovi budu prepoznati u zajednici, da budu dio različitih aktivnosti koje se inače u zajednici odvijaju. Tako da, eto, to možete sve vidjeti i na našem kanalu i na Facebook stranici. Tu sad stvarno u odnosu na prijašnje stanje je vidljivost uistinu velika. Koja je vaša uloga ovdje? Pa prvenstveno da pratimo projekte same udruge i da povećamo vidljivost onoga što se radi. Ali evo ja sam uzeo sebi dodatno još za zadatak da, pošto sam dugo godina bio u medijima i u reklamnoj industriji, pa smo napravili našu malu internu televiziju u kojoj naši članovi nastupaju kao reporteri i voditelji i intervjuišemo okolo, pravimo edukativne emisije i predstave obrađujemo i tako. Tako je nastala i Drugačija ptica. Šta je Drugačija ptica? Drugačija ptica je priča u stvari koju smo mi našli, jel tako, i obradili je na svoj način. Naravno, držali smo se teksta, a podijelili smo uloge svakome od njih da izgovori po par rečenica koje ima. Imamo naravno i naratora, našu Nives koja je to isto super odradila. I otišli smo na Radio Ritam. Ustupili su nam prostor studija gdje smo i snimili njihove glasove, znači koji su izgovorili ovaj čitav tekst. Video sam napravio od njihovih radova i zajedno smo to sve izmiksali i nastala je tako Drugačija ptica. Ti letiš, ali ne pripadaš našem jatu jer nisi kao mi.
Sjedila je na grani i brinula se. Nije bila sigurna kojim jatu pripada, ali je znala da joj se druge ptice rugaju. Zbog toga što je drugčija, rekla je sama sebi. Niti jedna ptica mi ne želi biti prijatelj, jer svi misle da sam cuno. Ptica je svaki dan pokušavala pjevati, ali svaki dan samo proizvodila neobičan zvuk. Jednoga dana dok je bila u šumi, čula je novi zvuk. Bili su to ljudi koji su pričali. Ptica je zastala i pažljivo slušala. Zatim se dogodilo nešto veoma čudno. Ptica je otkrila da može pričati. Mogla je izgovoriti neke riječi koji su ljudi u šumi govorili. Čovjek je rekao: Pogledaj ovo lijepo drveće. Ptica je ponovila za njime. Pogledaj ovo lijepo drveće. Jesi li čuo ovu pticu? Rekla je nešto. A ptica je ponovila. Jesi li čuo ovu pticu? Rekla je nešto. Svi ljudi bi zastali u šumi i slušali kako ptica priča. Jedna osoba bi rekla nešto, a ptica bi to poput jeke ponovila. Ljudi bi odlazili iz šume govoreći: Koja je posebna ptica? A potom bi čuli. Koja posebna ptica? Dok su ljudi izlazili iz šume, ptica ih je pratila. Poslije toga ljudi su svaki dan odlazili u šumu i ptica bi ponavljala za njima. Sada su je sve druge ptice drugačije gledale. Ti si naš heroj, ti si tako posebna ptica. Nakon tog dana u šumi je ptica imala mnogo prijatelja. I dalje nije mogla pjevati, ali je mogla pričati. Iako je bila drugčija, ona i druge ptice su se složile da je posebna. Biti drugčiji bilo je super. Jedna ptica je rekla: Biti drugačiji kao da si dijamant. Ima puno kamenja, ali nema puno dijamanata. Ponekad na prvu ne vidiš kako se dijamant sjaji, ali mi sada vidimo kako si sjajna. Ti si naš dijamant. Ako poznaješ nekog ko je drugačiji, sjeti se ove priče. Svako je poseban i svako ima drugačije sposobnosti. Nemoj prosuđivati druge ljude. Upoznaj ih i vidi što znaju i mogu. Budi im prijatelj. Ako to učiniš, pronaći ćeš puno posebnih ljudi. Radimo serijal emisija, edukativnih emisija u kojima pokušamo, one su prvenstveno namijenjene, da kažemo, za djecu, ali i odrasli mogu mnogo toga naučiti iz svega. Vatrogasci su nam pričali o tome koje su opasnosti koje vrebaju u našim domovima i na koji način može se da izbije požar i prevencije, znači kako to spriječiti ili u slučaju samog požara kako se ponašati, kako pobjeći iz kuće. Dobro došli u našu emisiju. Danas ćemo razgovarati o vrlo važnoj temi, sigurnost u našim domovima. S nama je naš dragi gost Miroslav, koji će nam pomoći da bolje razumijemo opasnosti koje vrebaju našim domovima. Posebno one povezane sa električnom energijom, požarom i otvornim tvarima. Koje su najčešće greške koje ljudi rade sa električnim uređajima? Najčešće greške zbog kojih može doći do zapaljenja elektroinstalacija su uglavnom tehničke prirode, ali zbog toga je dobro da ljudi svoje punjače od mobitela, elektrogrijalice poput kalorifera, neće kad nisu u kući i ne borave u kući da izlaze van, da ih isključe iz električnog sustava.
a kako možemo spriječiti kratke spojeve i požare uzrokovane električnom energijom. Znači, kratke spojeve ne možemo spriječiti, oni se događaju isto tako zbog kvara na nekom elektrouređaju, ali možemo spriječiti zapaljenje u slučaju kratkog spoja koristeći odgovarajuće sklopke, odnosno osigurače ili fidove sklopke pri montaži elektroinstalacije. Požar je velika opasnost, koji su najčešći uzroci požara u kućanstvu. Tako je, požar je velika opasnost. Najčešći uzroci mogu biti tehničke prirode, ali može biti i ljudska pogreška, da smo nešto napravili što ne bi smjeli napraviti. Iz tog razloga moramo voditi računa o svim zapaljivim tvarima koje imamo u kući, da su one smještene na sigurno mjesto. Također isto i otrovne tvari, zapaljive tvari, da su smještene na mjesto gdje djeca ne možu prići. Sredstva s kojima se može zapaliti također da su stavljene na određeno mjesto gdje opet djeca ne možu prići, uzeti upaljač ili šibicu ili tako nešto čime mogli uzrokovati požar. Što trebamo učiniti ako izbije požar u našem domu? Ukoliko izbije požar u našem domu, obavezno moramo napustiti taj prostor gdje je naša požar radi naše sigurnosti i zdravlja i pozvati pomoć. Otrovne tvari su također velika prijetnja. Danas pripremamo iza mene ovdje redakcijski kolegi, pošto svaka emisija ima u sebi vijesti iz kamenčića, gdje oni u stvari donesu novine od kuće, nađu vijesti koje bi bile interesantne za emisiju, onda ih isijeku, postavimo sve na stol i onda redakcijski kolegi odlučuje šta u stvari od tih vijesti idu unutar emisije, dole kao titl koji prolazi kao na pravim vijestima kada gledate. Samo su to naše vijesti iz kamenčića i nema politike, znači samo je showbiz, zabava, kultura, zdravlje, savjeti o zdravlju i tako. Pa grad se uvijek odazvao kad smo mi trebali neku pomoć. Ja vjerujem da će i ovaj put jer idemo prema gradu, to jest ići ćemo, još nismo razgovarali sa gradonačelnikom vezano za gradnju ovog našeg objekta, jer to je stvarno velika stvar za zajednicu, za grad, za građane, jer oni su građani ovog grada, da budu na jedan što humaniji, ljudski način zbrinuti tu u svojoj sredini, da se ne moraju izdvajati u neke udaljene ustanove kojih je i onako sad premalo, nisu dostatne. Tako da mislim da će grad ovaj put izići u susret. Planiramo u Dubravi, mi smo to zemljište uzeli prije nekih 5 godina. Bilo je dosta povoljno, baš to namjerom da idemo na taj infrastrukturni natječaj. Tako da zemljište imamo, zemljište je građevno, sad čekamo znači ono zeleno svjetlo za glavni projekt. Idejni je već gotov, predan, tako da vjerujem da ćemo to realizirati kroz 2025. Ja sam Zorana Čaleta, radim u Udruzi Kamenčići, sad već u radionici ovdje kao domaćica i pomažem u kreativnoj radionici s kolegicom Anom Čičmer-Vestić. Znači sve što se tiče poludnevnog boravka, njihovog boravka, raznih aktivnosti, sudjelujemo svi u svemu. Uz nas još tu pomažu i drugi djelatnici koji tu rade kao i u uredu i tako. Svi smo kao jedna obitelj, uskačemo svi kad treba i kome šta treba. Evo, bliže se sada blagdani i vaš stol je pun ukrasa koji su u fazi izvedbe. Jesu li to radovi štićenika? Da, znači svaki segment oni sudjeluju sukladno svojim mogućnostima. Stipe može više, neko može manje, ali uglavnom oni sudjeluju u svakom tom radu koji mi uz našu pomoć. Pa s ovim što radimo u stvari želimo skrenuti pažnju na nas, odnosno na udrugu i na osobe sa intelektualnim teškoćama koje su, da kažemo, poprilično marginalizirane i želimo pokazati u stvari da mi kao evo ekipa, naša mala redakcija, možemo raditi rame uz rame sa reporterima, možemo praviti neke naše priloge, možemo biti jednaki. Staklenke koje su isto svjetleće mogu služiti kao ukras ili mogu biti u sklopu, znači sad prigodi božićnih blagdana koji nam nadolaze. To je sad zadnje što radimo. I gdje ćete to izložiti?
Pa pripremamo se, obično izlažemo na adventuri, odnosno na sajmiću koji traje od 16. do 24. I dobijemo štand i tamo izlažemo svoje radove. Sugrađani nas prepoznaju jer drugi niz godina tamo izlažemo. Obavezno neki kupe sitnicu ili doniraju čisto. Neki ne kupe, jednostavno doniraju pa i mi poklonimo onako čisto za uspomenu neki naš suvenir ili šiškić koji smo radili, znači to nam isto ne treba puno. Sve nađemo u prirodi, od bora koristimo, tako bojamo, evo zadnje smo i bojali te šiške od kojih pravimo adventske vijence. A evo sad se izrađuju šibe sve za Svetog Nikolu. Da, to je i sad nam je to došla ideja da u sklopu Svetog Nikole izradimo te šibe koje ćemo ili možda, ako budemo izlagali, ili dijeliti ili simbolično da neko donira koliko smatra da može. Postoji, nažalost, velik broj djece i još više u porastu, ne samo u Šibeniku, na nivou države. To ste i sami mogli vidjeti kroz medije, koje su sve teškoće, kako i sa intelektualnim teškoćama, tako i sa nekim drugim teškoćama, sa mentalnim zdravljem, sa djecom koja su pokušala ove godine upisati prvi razred, koja jednostavno nisu pokazala su se nezrela za uopće obrazovanje, znači morat će pričekati još 1 godinu. Dakle, tu je čitavi niz problema. Od toga ta djeca zaostaju i emocionalno i imaju teškoće. Na sreću, manje je broj onih sa težim teškoćama, ali ne treba zanemariti neke teškoće koje su sad izgledaju tako benigno, ali se kasnije mogu razviti u veće teškoće. Znači, ja sam Ives. Prezivam se Labura, ovdje živim u Šibeniku. Tu sam u udruzi, normalno sa udrugom Kamenčićima. Evo ovako, danas smo znači radili šibe za Svetog Nikolu, znači. Onda imamo tu puno tih raznih stvari. Srca Božić. Znači, naš kolega jest u Mađarsku. Mađarskoj bili ste i kod vatrogasaca. Tu smo isto bili sa našim Jasminom. Lipo je bilo kod vatrogasaca. Neki dan smo išli autobuse obići, tako da smo imali te. Pa smo radili neku priču s njime, pa će još toga puno biti. Pa nam dolaze učenici, pa sam i tu malo radosna. Tako da uvijek se nešto dešava, uglavnom, kad je Božić u pitanju i to. Ispunjeno nam je cijeli dan. Je, sve mi je ispunjeno. Stipe Jurić, imam 30 godina, živim na Brodareci. Kako ti je ovdje u udruzi? Dobro, znam sve stvari, zornire, anđele, šibe, pravim i sve živo. Mene je u udruzi super. Pa mi 20 godina, znači, kontinuirano radimo na osvještavanju građana za potrebe, odnosno za onu primarnu potrebu da budu prihvaćeni kao ravnopravni građani. U početku je to bilo, te osobe su gledali onako karitativno, znači kao da im treba udijeliti neku milost ili financijsku, neku pomoć njima osobno ili odjećom ili nečim. Međutim, s vremenom su oni počeli shvaćati da se ne radi o tome. Mi želimo zapravo pokazati kako oni itekako mogu biti korisni u svojoj zajednici, što su sve sposobni za napraviti, da mogu biti zaposleni uz nekakvu podršku i asistenciju. Tako da sve više ljudi je zapravo upoznato da se ne radi o nekim osobama, znate, u neka davna vremena kako bi se neko držao za redikula ako bi imao neke teškoće, nego shvaćaju da oni zapravo, mislim, upotrebljava se riječ posebne potrebe. Nemaju nikakve posebne potrebe, oni imaju iste potrebe koji svi mi, da budu voljeni, prihvaćeni, ali uz podršku, znači ono što ne mogu samostalno, da im se to i osigura.
Pa glazbeni program to je opet neka moja inicijativa. Ja sam onako neloš svirač gitare i jedini u stvari moj mogući nastup je unutar nekog društva. Evo ja sam to odlučio da bude unutar naše udruge gdje će oni da uvježbaju neke pjesme koje ćemo zajedno da sviramo i pjevamo za našu internu zabavu, a pripremamo i prigodno obraćanje povodom blagdana koji predstoje, ali eto to vam sad nećemo otkrivati. To radimo za djecu za poteškoće u razvoju. I šta ćete sa tim šibama? Poklanjat ćete? Poklanjati za posebne potrebe u udruzi, u centar u Šubićevcu. Ovo je naš zaštitni znak, to su anđelčići koji mogu biti ukras na boru, mogu biti i dekoracija za zavjesu, mogu biti u auti kao neki isto suvenir. Osim ovih anđela radimo još i kaširane anđele koji su isto tako prepoznatljivi jer su baš od kamenčića. Ja sam Tina Žorčić, dolazim iz Ražina, tu živim u Ražnanu, Šibeniku i dođem ovdje svaki dan u udrugu. Meni je ovdje lipo, ni radim ni ukrase, bojan, anđele, radim šibe za Svetog Nikolu i drago mi je dolaziti ovdje. Hoćeš nekog pozdraviti? Hoću, pozdravit ću ovdje sve udruge, oni su meni ni dragi, ja ni volim, ni prijatelje svoje. Kad je riječ o školskom sustavu, dakle, svi oni koji imaju lakše teškoće i koji mogu uopće biti uključeni u sustav obrazovanja su integrirani u škole uz pomoć asistenata. Većinu tih asistenata preko europskih fondova osiguravaju grad i županija, a mi udruge možemo, nažalost, osigurati samo 10 asistenata, tako nas je za sad ministarstvo ograničilo. Vjerujem da će se to i mijenjati jer su potrebe sve veće, tako da mislim da je to sve pokriveno, to sad dobro hoda. U početku je bilo teškoća, dok, mislim, svi su imali teškoću, i učitelj, i učenik, i asistent, dok su se svi prilagodili na novu situaciju, ali mislim da tu sad sve ide na bolje. Osobe s intelektualnim teškoćama koje imaju pridružene smetnje je najteža kategorija invalidnih osoba. Mislim da se ne uvrijedi nitko, ali to je uistinu tako. Znači, uz slijepe to je najteža kategorija. Oni traže podršku 24 sata, odnosno ne mogu samostalno funkcionirati niti 1 minutu. Nažalost, zatvaranjem institucija koje su ranije smještale takve osobe, u onoj životnoj fazi kad one ostaju bez roditelja, kad se moraju negdje smjestiti, dolazi do velikih problema jer svi dosadašnji oblici samostalnog stanovanja isto tako izbjegavaju prihvatiti takvu osobu jer nemaju dovoljno osoblja, odnosno o toj osobi nema tko skrbi 24 sata. A s druge strane, roditelj želi zaštititi takvo dijete dok god je živ, dok god je moguće. Tako da mogu reći da su s druge strane oni slabo socijalizirani. Oni su uglavnom u svojim kućama sad uz osobne asistente, ali kad dođe vrijeme, kažem da moraju ili zbog bolesti roditelja ili smrti, jednostavno ne postoje ustanove gdje bi se oni mogli smjestiti. I to je ono što je nama najprimarnije, odnosno u našoj udruzi ta kategorija osoba s intelektualnim teškoćama da bude smještena na jedan najprihvatljiviji način. Pa ja sam optimista, dakle 2025. očekujemo da će kuća biti gotova, ako ne baš ono do kraja finalizirana, ali izgrađena zasigurno hoće. Jubilenium dogode moja, da deramen, dos bonastina ne molita, o ljubav prova, ljubav vjena, nada godine